jedna predivna simbioza ljudi, različitih profila, različitih osjećaja, različite emocije. Vi morate biti ovdje da osjetite to zajedništvo. To je jednostavno nemoguće opisati. Ja sam u apsolutnom šoku, meni su suze krenile. To je nešto nevjerovatno što vi ne možete opisati koliko su se ljudi tu umrežili zajedno s nama. Velika mi je čast i zadovoljstvo biti dijelom ove humanitarne večeri s porukom i kao djelatnica Radio Dalmacije koji su organizatori ovoga puta, ali prije svega i kao prijatelj udruge Anđeli. Večer je bila jako ugodna, u jako ugodnom društvu. Jako mi se sviđa koncept večera s porukom i počašćena sam što sam sudjelujem u ovoj večeri za naše male anđele. Čak su neke naznake da bi eventualno možda i ja mogla biti jedan od budućih domaćina. Jako lijepo, mislim da je jako lijepo večer. Evo, mi smo kao Radio Dalmacije izabrali udrugu Anđeli. Ona pomaže djeci kojima je možda najpotrebnije i mislim da nam je svima bilo jednostavno odvojiti neko naše vrijeme i neki naš sitni iznos kako bi zajedno mogli doprinijeti radu udruge i bar na mali način olakšati njihov svakodnevni život. Sretna sam što sam tu i radosna. Došla sam od svega srca podržati ovu divnu akciju koja je počela već početkom godine. Ja sam bila prva u Splitu u 5. mjesecu koja je započela večeru s porukom i mislim da ovih večera treba da bude još jako puno zato što pomažemo potrebitima i onima kojima je stvarno pomoć potrebna. Večeras mi je jako lijepo i apsolutno podržavam ovakve večere zato što mislim da su i one jedan od načina kako se može pomoći svima onima koji su potrebiti i vjerujem da će svaka druga večera biti još bolja i posjećenija i apsolutno kad god to organizirate zovite me, ja ću se odazvati. Meni je jako drago da su moji prijatelji sa Radio Dalmacije napravili ovakvu ugodnu večer. Mogu samo reći da sam uživao večeras s obzirom da znam kako je bilo pripremati, jer prošla večera smo gospođa Kristina i ja bili domaćini. Jako smo sretni da možemo biti dio jedne ovakve priče. Sami smo bili domaćini prije zapravo mjesec dana. Split je uvijek bila velika srca, bit će to još večera sigurno u Splitu.